pogovore za kolege. Dakle, zanima me osobno neki trenutak koji je vama baš u ovom sazivu Sabora, koji će vam osobno posjećati. Pozitivnom ili negativnom? Ostaće mi u sjećanju trenutak kada sam imala priliku predložiti reformu Sabora i trenutak kada je odlučeno da Kata Šoljić dobije svoj salon u Hrvatskom saboru. To su pozitivne stvari koje su se promijenile u ovom mandatu i koje će ostati u nasljeđe budućim generacijama. U negativnom sjećanju i gorak okus ostavit će mi sinoćna rasprava s Gordanom Jandrokovićem, jednako kao i njegov pokušaj danas da koristi svoje diskrecijsko pravo umjesto da prati poslovnik Hrvatskog sabora, pri čemu ne razumije da on kao predsjednik Hrvatskog sabora nema nikakvo diskrecijsko pravo, jer on nije dio neke kraljevske loze koja nasljeđuje ovu funkciju, nego mora poštivati zakone Republike Hrvatske. I to će mi ostati u gorkom sjećanju, jedna vladavina Andreja Plenkovića i Gordana Jandrokovića kroz Hrvatski sabor, gdje je Hrvatski sabor doveden u jednu ulogu pukog poslužitelja vlade Republike Hrvatske, a riječ je o ključnoj demokratskoj instituciji u zemlji koja je trebala rukovoditi procesima u Hrvatskoj.